Sve vas s osobitim zadovoljstvom pozdravljam u prigodi otvaranja radova na sunčanoj elektrani Cres. Elektrana u koju ulažemo 41 milijun kuna godišnje će proizvoditi 8,5 milijuna kilovat sati električne energije, što odgovara prosječnoj potrošnji 2,5 tisuće kućanstva. Na površini veličine 17 hektara instalirat će se 20.330 fotonaponskih panela domaćeg proizvođača Solnisa. Želimo pokazati da je naša razvojna strategija usklađena sa energetsko-klimatskom politikom EU, koja je nedavno dobila svoj okvir u obliku Europskog zelenog plana. Na Kvarnerskim otocima, i to na Cresu i Lošinju, već imamo instalirane punionice za električna vozila, a u pripremi je postavljanje punionica na Krku i Rabu. Drago mi je evo danas da smo ovdje, da svjedočimo o jednoj zaista hvale vrijednoj investiciji. To je početak gradnje sunčane elektrane, čija je snaga 6,5 MW, zapravo koja predstavlja najveću sunčanu elektranu danas u Hrvatskoj. Meni je drago i moram pohvaliti HEP da je prepoznao otoke, koliko negdje oko 300 milijuna će se ulagati na otocima, od toga 90 milijuna ove godine. Želim na podršci zahvaliti Vladi Republike Hrvatske i nadležnim državnim tijelima. Vjerujem da svi mi zajedno s nestrpljenjem očekujemo prve kilovat sate iz naše sunčane elektrane Cres.